da prođe ovaj tramvaj. Dobro jutro svima, hvala vam na dolasku. Nismo bez razloga danas ispred Hrvatske narodne banke, ispred HNB-a, zato što želimo govoriti o nečemu što u Hrvatskoj, nažalost, postaje top tema, a to je pitanje trgovanja dugovima. Afera koja se dogodila prije nekoliko mjeseci sa kompanijom B2 pokazala je koliko su podaci naših građana nesigurni. Kako oni koji trguju dugovima, osim što se radi o biznisu od 5 milijardi eura, uopće ne vode računa o podacima naših sugrađanki i sugrađana koje na dnevnoj bazi maltretiraju. I mi držimo da je došlo vrijeme da se tome stane na kraj. Pitanje trgovanja dugovima nije pitanje pozivanja ljudi da ne plaćaju svoje račune. Ne, daleko od toga. Pitanje trgovanja dugovima je pitanje ljudskog dostojanstva. Ti, nažalost, možeš doći u situaciju da nisi u stanju vraćati kredit iz vrlo objektivnih razloga. Vidjeli smo to prije 15 godina, vidjeli smo to sa švicarskim frankom, a bojim se da ćemo u ovo vrijeme inflacije to u velikoj mjeri gledati ponovno. Zakonskim više puta smo raspravljali, u zakonu o donošenju o EU, zaboravili su, odnosno jesu li to namjerno napravili, da kao varijabilni parametar ostave nacionalnu referentnu kamatnu stopu, nego su ostavili samo Euribor. Nakon 2-3 godine, nakon što je banka HNB, ova ovdje institucija, savjetovala građanima da uzimaju NRS, da ne uzimaju Euribor, kad se donio zakon, vlada i HNB su taj NRS koji su godinama promovirali kao niža kamatna stopa, da budu niža, nisu donijeli u zakon. I šta vam se događa sada? Od prvog mjeseca imate enormni rast kamatnih stopa. Zahvalite ovoj ovdje instituciji i vladi. Zbog čega su kamatne stope veće? Jer su u zakonu su to izbrisali da se može koristiti kao nacionalna referentna stopa, kao varijabilni parametar. Sporno je mnogo toga. Sporne su i neke stvari u komunikaciji. Sporne su. Ako se radilo o komunikaciji vezanoj uz vjetropark, onda imamo nešto zbog čega se vode određeni izvidi, kazneni postupci, gdje imamo ozbiljne indicije da je bilo pogodovanje. Pa bi bilo jako dobro da objasni svoju ulogu. Ali pustimo samo na trenutak to na stranu. Dva puta je glavna državna odvjetnica došla pred odbor u Saboru, pred plenarnu sjednicu. I nije govorila istinu. Svjesno. Gledala nas je u oči, gledala je hrvatsku javnost u oči i lagala. Sada se iz toga pokušava vaditi. Ne može. Ne možeš biti glavni državni odvjetnik, ne možeš voditi taj dio pravosudnog sustava koji bi se trebao baviti progonom kriminala i lagati. To u svo dužno poštovanje ne ide skupa. Ovaj zaključak kojim želimo obvezati vladu da pokrene postupak opoziva, odnosno smjene glavne državne odvjetnice, ovaj puta ćemo dati na potpis ne samo strankama opozicije i klubovima opozicijskim, nego i klubovima koji čine vladajuću većinu, osim, jel, logično HDZ-a. Međutim, daćemo i koalicijskim partnerima HDZ-a priliku da kažu da nisu u koaliciji s HDZ-om zato da bi podržavali korupciju i institucionalnu zaštitu korupcije, nego da ipak imaju određeni svoj skup vrijednosti i politika koje jesu usmjerene minimalno na to da štitimo osnovne neovisne državne institucije.